Pri kupovini rabite platnene vrećice koje se mogu višekratno koristiti. Kako ih ne biste zaboravili kada krenete u kupovinu, držite ih blizu izlaznih vrata ili u automobilu. Jednu platnenu vrećicu uvijek možete imati u torbi ili ruksaku koji svakodnevno nosite na posao ili u školu. Više od 80% proizvoda koje kupimo rabimo samo jednom i bacimo. To je neodgovorno ponašanje prema našem okolišu. Sljedeći put prije nego što bacite staru odjeću, knjigu ili igračku, razmislite može li se isto opet upotrijebiti, možda darovati potrebitima. Tako činite dobro sebi, bližnjima i okolišu. Jer ponovna upotreba stvari i predmeta neizostavan je dio cjelovitog gospodarenja otpadom, a ima izuzetno pozitivan utjecaj na okoliš. Primjerice, ponovnom uporabom tone tekstila štedimo oko 5000 kg ugljikovog dioksida. Odgovorno postupanje s otpadom svakog pojedinca može doprinijeti smanjenju potrošnje prirodnih bogatstava i energije, smanjiti količinu nastalog otpada i doprinijeti tako zaštiti okoliša.